Zovem se Damir Tufek, predstavljam grupu taksi djelatnosti što smo bili prijavljeni na drugoj opštini, međutim predavali smo zahtjeve za taksi štandove u Tuzli, s tim što smo rođeni Tuzlaci. Predavali smo 2003., 2004., 2005., 2011. Sve smo dobijali odbijence i 2013. ako se sjećate bili smo na štrajku u februaru mjesecu i kad nam je Jasmin Imamović, načelnik tadašnji, i Kemal Kurević, vođa poslova komunalne službe, obećao da ćemo biti završeni i da će nam dodijeliti taksi stajališta napokon u Tuzli. Međutim, od tad je prošlo 4 godine, niko ništa, a podijelio je posle nas, posle našeg štrajka, podijelio je 38 taksi stajališta. I mi smo prinuđeni da štrajkujemo, ovdje ćemo biti dok se ne ispune naši zahtjevi.